Dobrodošli u Vinski dnevnik. Danas ćemo kušati Cabernet Sauvignon iz 2016. godine Festigija vinarije Vina Laguna. Zanimljivo je da samo najbolji grozdovi iz pomno odabranih vinograda Vina Laguna ulaze pod etiketu Festigija. Ovo vino koje ćemo danas kušati osvojilo je zlatnu medalju na prestižnom natjecanju Emozioni del Mondo koje se svake godine održava u talijanskom gradu Bergamu i čiji je fokus upravo ocjenjivanje internacionalnih sorti Merloa i Cabernet Sauvignona. Također i berba iz 2017. godine osvojila je zlatnu medalju. Ovo vino ima jednu jako lijepu rubinski crvenu zagasitu duboku boju. Na nosu na prvu možemo osjetiti začinske arome, prije svega aromu papra, a zatim se razvijaju i voćne arome, prije svega crnoga voća, bobičastoga voća kao što je crni ribis i kao što je kupina. Ima tu i arome šljive, arome paprike, kao i arome vanilije i duhana koje su prisutne zahvaljujući odležavanju ovoga vina u drvenim bačvama. Idemo kušati vino. U ustima ovo vino je suho, toplo, ugodne svježine i jako lijepih, mekanih, elegantnih, zaokruženih tanina što ga čini vrlo pitkim i izuzetno užitnim. Ovo vino definitivno ima savršen omjer cijene i kvalitete i trebao bi biti neizostavan dio vaših vinskih polica, a odličan je i kao ideja za poklon kada idete u goste. Po cijeni od 95 do 100 kuna možete ga pronaći u trgovinama Agro Lagune, kao i u većini supermarketa, što ga čini izuzetno dostupnim. Uzdravlje i ne zaboravite, život je prekratak da bismo pili loša vina.